Posjetili smo baseball stadion Središće u Zagrebu gdje su se odigrale ovogodišnje prve službene utakmice Little League. Iako je kod nas još uvijek marginalni sport, baseball igra sve više djece. Od ove se godine u Hrvatskoj zato igra i Little League, svjetska liga u kojoj sudjeluje 80 zemalja. Danas je to najstarije i najmasovnije organizirano natjecanje za djecu u svijetu. Gotovo 1000 liga formira se svake godine za djecu od 4 do 16 godina. Oko 3 milijuna djece u 2000 ekipa natječe se svake godine u ovoj atraktivnoj ligi. Zasniva se na volontarizmu i odgoju djece uz poštivanje sportskog ponašanja, fair play i timskog rada. Cilj ove organizacije je okupiti što više djece u bejsbol i promovirati ovaj popularan sport te osnažiti djecu da u budućnosti budu nositelji društvenih i sportskih aktivnosti te da se razviju u pozitivnom okruženju. Jeste li znali da je bejsbol iz Amerike u Hrvatsku stigao tijekom Prvog svjetskog rata? Najprije se igrao u Splitu, gdje je nakon dugo vremena, tek 1975. godine, osnovan prvi klub NADA, a bejsbol klub Zagreb nastao je 7 godina poslije. Nakon završetka Prvog svjetskog rata u Splitskoj luci bili su stacionirani ratni brodovi Francuske, Italije, Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Mornari s njihovih brodova izlazili su u grad tražeći zabavu i razonodu, a američki mornari su na starom placu počeli igrati svoju omiljenu igru bejsbol. Mladi Splićani su gledali tu zanimljivu igru i nakon Amerikanaca nastavili igrati bejsbol, tako da su upravo tada počeci bejsbola u Hrvatskoj. Nešto više o maloj bejsbol ligi rekao nam je predsjednik bejsbol kluba Zagreb. Pa Little League je zasigurno organizacija koja okuplja najveći broj malih sportaša u bilo kojem sportu. Upravo ta njihova raširenost je jedna specifičnost, naime sjedište njihovo je u Williamsportu u Pensilvaniji, međutim postoji ukupno 16 svjetskih regija. Mi smo dio jedne regije Europa-Afrika zajedno, čije sjedište je u Kutnom u Poljskoj. Zašto je to bitno? To je bitno iz razloga što dakle, cijela Hrvatska je organizirana na način da smo mi jedan distrikt i imamo unutar tog distrikta lige. Za sada imamo Croatia North, dakle Sjeverna Hrvatska ligu. Osniva se i Južna liga sa našim prijateljima iz Splita, bejsbol klubom NADA. I taj distrikt je zaslužio svoje mjesto da nastupi na regionalnom natjecanju za djecu. Djeca su podijeljena u nekoliko tih divizija, od onih minor do major U12, intermediate U13, pa onda imaju big league, senior league itd. Ovi major imaju u Kutnom svoj regionalni turnir u srpnju mjesecu, između 14 ekipa ove regije Europa-Afrika, intermediate će biti u Pragu i pobjednici tih turnira regionalnih, kao i svih ostalih po svijetu kojih je rekli smo ukupno 16, oni će nastupiti u Williamsportu u Pensilvaniji na takozvanom svjetskom prvenstvu ili World Seriesu za Little League, koje se onda prenosi na televiziji, tekme uživo, dakle totalna ludnica. Klincima je, naravno onima koji osvoje iz Kutnog, oni lete avionom, plaćeni im je let, plaćeni su im dresovi, smještaj u Pensilvaniji i tako dalje. Hrvatska nema, naravno, s obzirom da smo mi tek druge godine u tom programu, ne očekujemo taj potencijal da ćemo mi osvojiti regionalni turnir u Kutnom, ali smo već prošle godine uspjeli ostvariti prvu pobjedu, što je nekim nacijama trebalo nekoliko godina. Što pokazuje da s obzirom na relativno mali broj ekipa u Hrvatskoj imamo izuzetno dobru kvalitetu. Program Little League je točno definiran i pravilno usmjeren kako bi djeca imala kvalitetno natjecanje u kojem će razvijati svoje potencijale i stvoriti odličnu podlogu za sve što ih kasnije čeka u životu. Program Little League ima tradiciju od skoro 80 i nešto godina, preko 3 milijuna djece. Ključno je u tom programu što je izuzetno se pazi na sigurnost djece, na jasna pravila igre, teži se ka tome da djeca poštuju samu igru, da dobro uvijek pobjeđuje, da je bitno trudit se, neki puta pobjediš, neki puta izgubiš, bitno je dati sve od sebe. Dakle, mi od djece ne stvaramo nesretne gubitnike, nego stvaramo od njih ljude, odnosno buduće ljude koji će kroz rad naučiti kako biti bolji nešto, jel, zaslužiti, ne to dobiti zato što je druga ekipa lošija. E sad, da bismo to uspjeli, imamo izuzetno dobru pomoć i donatore iz Amerike i to je jedna organizacija HISprint koja ima sjedište u Hrvatskoj, dakle naš prijatelj David Moss i on ima sjedište u Sisku.
donirali su nam izuzetno puno opreme, a preko drugih prijatelja iz Amerike u Atlanti, to je jedan gradić sjeverno od Atlante, Marietta, putujemo ove godine na USA Tour, vodimo 18 djece, cilj nam je svake godine na proljeće, evo sad se to poklopilo sa uskršnjim praznicima, odvesti djecu u Ameriku, jer ipak Amerika je središnje mjesto za bejzbol, odlazak na te njihove terene će za njih biti strašan spektakl. Dakle, tamo kada imate recimo ovakve terene za djecu, onda imate po 6, 8, 10 terena sa rasvjetom, sa silnom organizacijom. Dakle, to je za njih potpuno novo iskustvo. Mi ćemo naravno tamo posjetiti i Major League utakmice. Evo, jedna interesantna stvar, danas 2. travnja, počinje Major League baseball sezona, dakle profesionalna liga u Americi, a počela i naša Little League sezona, imali smo otvorenje ovdje u Hrvatskoj i posjetit ćemo dakle, u Atlanti Atlanta Braves kao jednu od Major League ekipa, igrat će se San Diego Padresima na njihovom novom stadionu u Atlanti. Nakon toga, dakle, imat ćemo 10 dana, odnosno 7 dana boravka u Atlanti, utakmice, svaki dan po 2 utakmice i naravno razonoda, zabava i tako dalje, zabavni parkovi. Nakon toga odlazak u Orlando, unutar Disney Worlda, tamo ćemo također imati utakmice svaki dan, poslije Disney centru i tako. Jedno putovanje, ukupno 12 dana Amerike, mislim da je to sjajna nagrada za sve one koji su to zaslužili ove godine, nastojat ćemo buduće, a mislim nije ključ da kažemo djeci sada doći ćete u Ameriku i vi ćete putovati i tako dalje. To je samo nagrada da znaju da je to moguće. Ključna nagrada njima je boravak na ovim lijepim terenima, treniranje i ono što kažem, mi se trudimo da se oni uvijek osjećaju dobro. Mi jako poštujemo njihove emocije, nama je svaki potez dobar i onda kad ekipa gubi pa neki igrač napravi dobar potez, to je velika stvar za njih i oni se moraju osjećati pobjednici. Put u Sjedinjene Američke Države je veliko iskustvo i nagrada za ogroman trud i ljubav prema bejzbolu kako za igrače, tako i za trenere. Znači oni koji otiđu na taj put i vrate se, već sada su oni fanatici, da kažemo, takvi zaljubljenici u bejzbol, da smo sigurni da će dugo godina trenirati i ostati u tom sportu, ali odlaskom u Ameriku će to postati još više. Jedna od stvari koju mi promoviramo dakle, je da ta djeca sudjeluju u programu i odigravaju utakmice za svoje ekipe, ali oni također sudjeluju i u razvoju bejzbola. Tako ćemo vidjeti da 13-godišnjaci u stvari pomažu u organizaciji utakmice oni koji su 12-godišnjaci. Oni koji su 12-godišnjaci pomažu organizaciji utakmice za 11-godišnjake. Dakle, to je ključna poruka. Little Liga, volonterizam, zajednički napor. Mi često kažemo da su naše fotografije obiteljske fotografije jer smo svi tu zajedno, zajedno slažemo teren, zajedno ga razmontiramo, organiziramo ovu fan zonu, imamo razglas. Svjedoci smo, pogotovo ovdje kod nas u Hrvatskoj, da se veliki broj utakmica za djecu događa po principu da imamo odlične utakmice na terenu, na tribinama skoro nikoga, nitko to ne prati. Najprije su pozvani i prozvani roditelji da budu tamo, pa zatim i svi ostali, ali evo, mi smo ovdje blizu Bundeka i primijetit ćete tu jednu lošu naviku naših sugrađana da će oni rađe opšetati oko igrališta, popiće kavicu i učiniti ne znam kakve druge stvari. Vrlo malo njih se uopće rekerira da se bave sportom, a još manje ih prati sportske događaje. Dakle, mi želimo promovirati da je sportski događaj jedan obiteljski trenutak gdje se svi trebaju osjećati ispunjeno, ugodno i da je taj dan ima smisla. Jel? Ako idemo na planinarenje, taj dan ima smisla. Ako idemo ne znam, na skijanje, dan ima smisla. Ako radimo nešto korisno na gruntu, imamo smisla. Ako imamo bejzbol ili neki drugi sport, ima smisla. Znači, mi želimo glazbu na terenu, zabavu, urednu organiziranost, pravila, zapisnik i tako dalje. Eto, pozivamo vas zato, pratite nas, Little League ima svoju službenu stranicu, imamo svoju Facebook stranicu, pa evo, dođite, priključite se nama, dovedite djecu, imamo recimo fan zonu, možete probati bejzbol vještine. Mislim da je to nešto još uvijek pomalo egzotično na ovim prostorima, ali morate znati da bejzbol ovdje ima tradiciju od preko 35 godina, evo ovdje domaći bejzbol klub Zagreb ove godine slavi tih 35 godina, ali ovo je klubska priča koja nadilazi klubsku. Dakle, mi želimo promovirati sport kao takav, ali želimo da znate da tradicija postoji, međutim, ljudi nas još uvijek ne prepoznaju iz nekog nama neobjašnjivog razloga, no pozivamo ih, dođite, evo lijepo je ovdje na terenu. Ekipe Zagreba i Novog Zagreba dijele teren u središću, ponekad čak i zajedno treniraju, iako kao selekcije na natjecanjima nastupaju svaki za sebe, pa tako i na Little League natjecanju.
Ekipu bejzbol kluba Novi Zagreb predstavio je njihov trener. Drago mi je da vam mogu predstaviti mladu ekipu Pirata iz Novog Zagreba. Mi smo ovdje na domaćem terenu. Ja sam počašćen što mogu biti njihov trener. Ime mi je Ozren Zec, sa mnom su još treneri Ivan Miočev. Također tu je Robert Metras i Izvor Ocvirek. Oni su također i roditelji naših igrača i pružaju apsolutno najveću podršku koju možete zamisliti svojoj djeci. I zapravo tu nam počiva uspjeh ove naše lige koje je sada drugu sezonu krenuo. Ali zaista imamo velike uspjehe, imamo jako puno utakmica. Ovaj uzrast ima 12 utakmica u sezoni, plus još doigravanje. Neki od njih čak igraju i staroj ekipi. Ovo je inače uzrast Major, starija ekipa Intermediate ima naziv. Neki su dovoljno mladi, dovoljno stari da igraju oba dvije ekipe. Pa su tako s nama ovdje Karlo, Karlo Veliki ga zovemo. Mara Sliško, koja je upravo danas debitirala na pičarskoj poziciji i oduševila je. Tu je Jona Vrček, tu je Anton Beriš, naše pojačanje, i Fatim Krasniće. Oni su s nama većinom, Fatim i Jona su već petu sezonu u bejzbolu. Ostali su puno manje, pogotovo ovaj donji red gdje su nam manji, ali ništa manje važni igrači. Evo i danas je i Orion bacao i bacao je odlično. Osim to, Glita Liga kojom se natječemo u dvije uzrasne kategorije. U principu se oni natječu i da budu što bolji pojedinačno, jer selekcija Little Liga putuje na ljeto u Poljsku na regionalni turnir Europe i Afrike. Prošle godine je Anton bio naš predstavnik, ove godine očekujemo da će ići on tamo i još možda par igrača koji se pokažu kao najbolji. Imamo prilično dobru ekipu i vjerujem da ćemo i ove sezone imati odličnu ekipu. A osim toga, zagrijavanje za Kutno, za Poljsku, je ove godine u Americi. Neki od naših igrača će otputovati u Ameriku 11.4. Mara među njima, Karlo. Ko nam još putuje ovdje, dečki? Ovdje nam, i neki dečki još koji nisu ovdje u ovoj ekipi. U svakom slučaju, ova generacija koju vidite u donjem redu će za dvije godine tu, ja mislim, sve redom pobjeđivati. A danas su pokazali kako se može pobijediti i bez pobjede na semaforu. Tak, ekipa? Svaka čast! I to je to. Dođite, pogledajte nas, tu smo na terenu u Središću preko puta Bundeka. Sada se vraćamo tek na ovaj teren za par tjedana, jer sljedeća utakmica je, to je turnir u Varaždinu sljedeći vikend, a u srijedu imamo utakmicu između naših starih Pirata i Grizzlija iz Medvednice. Pa dođite nas podržati u 15:30 u srijedu. Dobar dan, ja sam Borna Miočev i žovu me šepavi od sad. Zato što sam si natukao prst i htio bih samo pozdraviti moje prijatelje, moju obitelj koji možda budu ovo gledali slučajno. Pa, koju poziciju igraš? Klupu za sad, ali inače igram, smijem reći, shortstopa. Dobar dan, ja sam Fatim Krasnić, igram bejzbol već 5 sezona i igram puno više bazu, prvu bazu. Želim pozdraviti sve koji me gledaju i želim da dođu gledati utakmicu protiv Medvednice i mogu im najaviti odmah da će izgubiti, bolje rečeno da ćemo ih razbiti. I came from Pennsylvania. I play second base and I think it was really cool being here because it's just the same as America but a different language. How do the teammates? And the teammates are really good because they're really nice, even though I don't speak their language. U Split, Karlovac je grad koji se može pohvaliti kako tradicija igranja bejzbola traje više od 30 godina. Seniori tamošnjeg kluba u samom su vrhu Europske bejzbol lige, a upravo stoga ne čudi da se taj manje atraktivan sport može uz vrhunske rezultate pohvaliti i brojnim mlađim selekcijama iz kojih će u budućnosti postati vrhunski seniorski igrači. Dugogodišnji karlovački bejzbolaš Damir Karin direktno je uključen u organizaciju Male bejzbol lige. Objasnio nam je kako je ta liga organizirana i koliko ima regija i kategorija. Evo ovdje je u tijeku natjecanje Little Liga, najmasovnije lige, dječje lige u svijetu koja okuplja preko 3 milijuna djece. Znači svake godine se organizira u preko 80 zemalja svijeta. Po drugi puta, znači drugu godinu za redom,
Znači drugu godinu za redom je liga organizirana u Hrvatskoj. Ove godine smo organizirani u tri kategorije. Intermediate, to su ove starija djeca, 14 i 13 godina. Major kategorija, to je ova kategorija koja se ovdje igra, znači djeca 12 i 11 godina. I imamo ove godine i minor, znači kategoriju. Sve ukupno to je 17 momčadi ove godine koje se natječu u Little League Croatia. Odakle dolaze ekipe? Kojeg područja? Ekipe dolaze iz područja, znači Zagreba, Karlovca, Varaždina, Siska, a po prvi puta i ove godine će nam se priključiti i momčad iz Splita. Inače, Little League je napravljen više, ajmo reći, regionalno i Hrvatska je podijeljena u dve regije, regija sjever i regija jug, ali evo zbog razvoja igre dopustili smo i regiji jug da se natječe ove godine, to su znači najmanja djeca od 9 do 11 godina koja će se iz Splita znači natjecati u ovoj našoj regiji sjever. Koliko je općenito bejzbol popularan kod djece i općenito u Hrvatskoj? Pa njegova popularnost raste. U svakom slučaju sve veći i veći broj djece se priključuje. Postoje evo, Little League, ova naša koja sigurno okuplja preko 200-250 djece ove godine. Svaki od gradova je startao sa svojim školskim ligama. Pa evo, samo u Karlovcu mi imamo školsku ligu bibola, što je jedna inačica bejsbola sa manje baza, ali gdje je bilo uključeno preko 130 djece, znači od 3. do 7. osnovne. Tako da definitivno to je sport koji ima budućnost, djeca vole igrat, vole udarat lopticu, to je recimo nekako ono najveselija stvar koju djeca vole raditi. Jel se bejzbol igra samo po lijepom vremenu ili po zimi? Kako je situacija sa natjecanjem kad je hladnije vrijeme po zimi? Pa po zimi nije u principu, bejsbol se ne igra jer moraju biti uvjeti toplo, odnosno problem je kiša, snijeg, znači u takvim uvjetima bejsbol se ne može igrati. Ali evo, mi smo se ovdje prilagodili što se tiče Europe i pogotovo Hrvatske, prilagodili smo se, imamo zimske lige, znači igraju se turniri po Ljubljana, Karlovac, Varaždin, Novi Sad, uglavnom dosta se gostuje. Sve ove školske lige u principu su organizirane tijekom zime, znači uspjeli smo naći nekako zlatnu kombinaciju da djeca preko zime onako ne iščekuju sezonu i lijepo vrijeme, već smo prebacili natjecanja u dvoranu. Pravila u bejsbolu su jasna i jednostavna. Bejsbol utakmicu igraju dvije ekipe po 9 igrača, teren je asimetričan s vanjskim i unutarnjim poljem, a cilj je protivničku lopticu udariti što dalje. Ostala pravila objasni nam je gospodin Karin. Osnovno pravilo je znači da cilj je udariti lopticu i osvajati baze. Znači kada udarite lopticu onda trčite po bazama, kada optrčite sve baze osvojili ste bod. To je ekipa u napadu. Znači igra je podijeljena u dve faze, napad i obrana. Ekipa u obrani se pokušava uhvatiti tu lopticu koju je taj udarač udario. Bilo da je uhvate u zraku, bilo da uhvate lopticu bace na bazu prije nego što igrač dođe. I sad ekipa koja osvoji više bodova je pobjednik. Jedan dolazite iz Karlovca, kako je bejzbol popularan, koliko je popularan bejzbol u Karlovcu, vi ste jedan od osnivača bejzbola u Karlovcu. Pa ne baš osnivača, ali evo dugo godina sam igrao, preko 20 godina sam nastupao u seniorskoj kategoriji, sad evo zadnji par godina smo se koncentrirali na rad sa mladima i tu sam nekako svoj fokus prebacio na to. A što se tiče popularnosti, definitivno je to grad koji diše za bejsbol i koji zna šta je bejsbol i kažem, taj dokaz u stvari da školska prvenstva djeca igraju, znači praktički preko 30 utakmica je jedno 12 momčadi ove godine igralo bibola, tako da u svakom slučaju bejsbol ima budućnost. Interes postoji, kako ste rekli, bejsbol ima budućnost. Kako je s uvjetima za nastupe, za treninge, za djecu? Pa mislim, to sve praktički počiva na volonterizmu. Znači, ovo sve natjecanje koje je, to je sve rad volontera. Prije svega tu moram zahvaliti roditeljima koji stvarno pomažu, što kroz plaćanje članarina, što kroz prevoz djece. Što se tiče opreme, imamo odličnu suradnju sa HiSprint, to je američka organizacija koja nam nabavlja opremu evo već drugu godinu za redom i stvarno to je velika pomoć, jer oprema za bejzbol je i vrlo skupa i vrlo zahtjevna i bez toga ovako nešto ne bi moglo biti moguće. Ove godine program je ispunjen s tri velika internacionalna natjecanja na kojima se mladi igrači iz Hrvatske mogu pokazati i na svjetskim igralištima.
imamo praktički tri, ajmo reći, internacionalna natjecanja, s tim da jedno natjecanje mi idemo u Ameriku, znači čeka nas put u Atlantu 11.4. ekipa Little League Croatia North kreće u Atlantu, odigrat će 6 utakmica u Atlanti Georgia i 2 utakmice u Orlandu. Znači to je jedno gostovanje pod pokroviteljstvom, ajmo reći tako, familije Miles, to je jedna familija koja su inače, evo, zavodili su Hrvatsku pa ovdje često dolaze. Oni su praktički znači, sredili sve familije koje će nas ugostiti u Atlanti, organizirali utakmice i sve, a evo, roditelji su uspjeli i u ova teška vremena naći sredstva da pokriju karte i troškove koje nas tamo očekuju. A što se tiče ovih drugih događanja, znači imamo i gostovanje ekipe Makedonije, znači 29. i 34. u Sisku će gostovati ekipa Makedonije, gdje će se igrati B-ball, ova minor league i major league kategorija, a u 7. mjesecu nam dolazi ekipa iz Ukrajine. Tako da, evo, uspjeli smo kroz ovaj sport stvarno spojiti ne samo hrvatske gradove, evo, već nego i zemlje iz cijelog svijeta. Igrači bejsbola uživaju u natjecanjima, međusobnom druženju i čestim putovanjima na turniru u Zagrebu, pokazali su koliko vole ovaj sport i uživaju u njemu. Osim putovanja i druženja, nekakvog vrlo važno je, pogotovo u današnje vrijeme, djecu otkinuti od svih tih igrica, pametnih telefona i svega i dopeljati ih stvarno u sport i teren. Bejsbol je igra koju stvarno morate puno trenirati i zahtjeva koncentraciju i mislim da kroz sport i onaj ko prođe kroz ovo ne samo da ima ono nekako interes što se tiče motorike i svega, nego i akademski sigurno nešto što djeca napreduju. Jer stvarno kroz razvoj motorike se razvijaju moždane vijuge što onda kasnije djeci ne služi samo za sport nego već i praktički za život. Ne. Ovdje gledamo bejsbol za djecu, a kakva je situacija sa seniorskim bejsbolom? Seniorski bejsbol je organiziran znači kroz Hrvatska liga, normalno postoji, naše 4 najbolje momčadi igraju i Interligu, znači to je liga u kojoj nastupaju hrvatske, slovenske, srpske i mađarske momčadi, znači liga koja već nekako jedno 17. ili 18. godinu ide, tako da što se tiče seniora, seniorska reprezentacija je već konstantno između 8 i 10 najboljih reprezentacija Europe. Ove godine juniori nastupaju na juniorskom prvenstvu u Varaždinu u 7. mjesecu i prvi puta će znači, u 23 reprezentacija nastupiti na juniorskom prvenstvu u Češku. Mali karlovački bejsbolaši došli su u Zagreb na igralište u središću s puno motiva i želje da pokažu kako se u Karlovcu igra i trenira vrhunski bejsbol. Mi zovemo Molsi iz Karlovca. Danas smo imali 2 pobjede i jako sam sretan što s ovim ekipom sam trener i što imam taj posao, jako sam sretan. Danas smo znači, imali 2 pobjede, dali smo sve u sebe što je najbitnije, to ćemo davati uvijek sve u sebe, pa nek bolje pobjedi. Ovako, sad nam malo predstavimo kako mi radimo. Mi imamo 3x1 treninge, srijedom imamo utakmicu pod reflektorima od 7 do 9. Tu se najviše pripremamo znači, na utakmici, to je tamo veselo, zabava i dođe roditelji i stvarno bude super ovoga. Ovako, ja sam sa ovom ekipom 4 mjeseca, tako da ovoga, tek smo počeli raditi i tek smo napravili, tek prvi korak smo tek napravili. Još je puno ispred nas, ali najbitnije je da dečki žele raditi. Ovoga, imamo 3 kategorije, imamo najstarije, ovi su srednji i imamo još jedne manje. Ovako. Dosta putujemo po Hrvatskoj, idemo Varaždin, Zagreb, Split, pa čak možda ide dalje. Uglavnom imamo 2 dečka koji idu u Ameriku, tako? Tako je, Ron 3, Filip, Ivan, Duje, to je Ron, Čofi. Možete malo reći recimo kako se prijemate za Ameriku, osim što imamo 2x3x trening? Uzbudljivi smo jako. Naravno, kuplja se novci, ali treniramo dosta i jedno čekam vidjeti kako tamo djeca igraju i ostali igrači u Americi. Jel su bolji i oni su isti kao mi. Konkurencija je dobra. Ok, to je stvarno istina i ovoga ide Ivan isto u Ameriku. Hoćemo tamo gledati neke utakmice Major League? Da, nadam se da hoćemo.
Jedva čekam da idemo, uzbuđen sam, da naučimo nešto novo. Imamo super školu, Amerikanci. Jedva čekam da nas nauče nešto novo, možda čak. Tako, super. Ron, kaj ti veriš, prijatelje moj, za Ameriku? Da se pripremamo udaranjem, dodavanjem, treniramo jako tako puno, je. Pićemo, hvatamo, udaramo, dodavamo. Ron, dajmo se od sebe. Dajmo se od tako sebe. Da budemo. Čofi, reci ti nešto za Ameriku. Pa ja sam uzbuđen i jedva čekam da dođemo u Ameriku jer možemo puno toga naučiti. Tako je, super, tako. Da. To je to, bravo. Ovako, još bih htio nešto samo reći, da imamo skroz male kikače, tipa od 5 godina do 10, to se zove b-ball, to pokušavamo šta više usavršiti taj mali skroz pogon. To je malo su drugačija pravila, uglavnom danas ne zamaram, to tome jako puno radimo. I to imamo, sad ćemo imati u četvrtkom, to ćemo imati dogovoru sa iz Zagreba savezom, odnosno trenerom jednim iz Zagreba, i oni će dolaziti kod nas u Karlovac i igrati pod reflektorima. Eto. I to je to. Imate još šta za reći? A? Hoćemo 1, 2, 3 Karlovac. Mol si, a? Ajde, pozdravim mamu. Pozdravljam te, mama. Ajde, ima još kao što nešto reći? A? Ok, ajmo se, ajmo tu. 1, 2, 3. Ajmo. Ajmo, duje. Da se vidi kamera nekada. Ajmo. Ajme kapu, ajmo. 1, 2, 3, Karlovac! Evo ga, bravo. Završila je još jedna emisija Školske lige. Gledajte nas idući tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. Do tada pozdravlja vas ekipa Školske lige.